Pozdrav, evo srpanjske vrućine su uvelike nastupile. Ono što sam htio pokazati vezano je uz primjenu mravlje kiseline za koju se govori da ju ne treba raditi po vrućinama. Međutim, smatram da pčela regulira temperaturu u košnici i tu unutra ispod poklopca nikad nije neka ekstremna velika ili ekstremno niska temperatura i one bojazni da se ne primjenjuje kada je iznad 30 i nešto, štimaju sva ta upozorenja, ali možete napraviti mjerenja pa ćete vidjeti da tu nikad previše te temperature ne prelaze 30, 32, bez obzira ili bilo vani 35 ili 28, ono je prostor, to je prostor koji pčela sada po ljetu kontrolira u smislu mikroklime. Evo ovako, u ovoj vrećici i ledene krpe vakumirane bez problema prime 60 kubika kiseline, 60% stavljeno gore, znači odradit će ovaj tretman sada dok se još medišta na košnicama. Suncokret je krenuo lagano, zadnja dva dana je bilo nekih 400 grama, stidljivo je to pokazalo. Ono što želim reći je da oni koji dvoje i boje se mravlje kiseline koja je ekološka i koja je dokazano učinkovita na varovu, nek budu sigurni da će i varovu sada dobrano već uništavati varova tamo gdje je ona prešla neke brojke koje su pogubne za zajednicu. I onda vam ostaje birati, hoćete pustiti varovu da uništi zajednicu ili ćete se bojati da bi vam mravlja kiselina mogla uništiti zajednicu. Neke regije, neka područja, neke države, isključivo pčelari se oslanjaju na mravlju i ne vidim čemu toliki strah od uporabe iste, osim u onom smislu da treba biti oprezan pri radu s takvom kemikalijom koja je izuzetno agresivna, ali zna se koje se moraju mjere poštivati i onda nema problema. Kažem, primijenio sam to zadnjih tjedan dana, ovaj znači vileda natopljena prije 5 dana. Prije toga također na tjedan dana, evo je sad u biti treći puta, kroz 6. mjesec, ušlo je u 7. Mislim da sam time na određeni način kupio vrijeme da mogu primijeniti onaj sustavni tretman kada ću maknuti medišta i tada planiram koristiti apitras trake koje sam uzeo za ovu sezonu kao izbor lijeka koji ću koristiti kada se maknu medišta. Da sada trenutno mijenjam podnice, idu van ove sakupljači, idu pune podnice u akciju i to na način da leta okrećem ovako da se mogu tijekom ovih vrućina suziti i to je najbolje za pčelu. Ono što možete se uvjeriti na punoj podnici, kada otvorite širom leto, vidjet ćete da će puno više pčela lepezati na letu. Evo, primjerice u ovakvoj situaciji, ili kada napravite sljedeću stvar, smanjite to leto, evo ovako na neke 4-5 cm, tu će biti 2-3 pčele, bez obzira kolika bila vrućina. Naravno, ovaj dio gore će one ispropolizirati i na taj način najlakše održavaju mikroklimu. Mrežaste podnice, da, ok, one su u biti kontrolne podnice, na njima možemo vidjeti učinak određenog lijeka koji koristimo, ali su u smislu mikroklime, u smislu čistoće zdravlja u košnici, mislim, postale veliki problem kod većine pčelara koji koriste. Bez obzira koliko redovito čistite, nikada vi ne možete dezinficirati i očistiti tu košnicu kao kada nju pčele ovako puno, evo su ovdje, one su sad uzete iz skladišta, uredne, čiste, kako su maknute, sad idu nazad, pošpricane su klorom prije toga na dan, dva, da to izlapi i idu sada pod košnice. Naravno da ću staviti dio ovih kontrolnih, evo ovdje je jedna takva, da bi mogao malo pogledati, pratiti taj pad, ali to će biti svega možda na jednoj petini zajednica, ne više. Znači maksimalno ću iskoristiti one pune podnice koje imam i sada ih staviti zajednicama da na neki način olakšam i najbolji način pripremim za ovo predstojeće vruće ljeto i jesen koja dolazi. Češalj je okrenut na one otvore
kao češalj tek će ići na zimu kada glodavci, kada pčela ode u klupko i glodavci počnu postati problem, oni sada neće kroz ovako ulaziti. Jer bi se pokazalo da ovi češljivi tijekom ljeta pčeli nisu baš nešto velika pomoć, široko je to leto. Tu dosta ose pokušavaju ulaze kroz te otvore koji su brojni. Ovako ću to napraviti da će to biti jedan otvor na nekih možda čak i 2-3 cm i to zajednica brani sa 2-3 pčele stražarice. Evo, toliko za sada. Vruće je i sparno. Mora se raditi bez obzira na to, jer sada je vrijeme da se zajednice krenu pripremati za sljedeću sezonu. Pozdrav!